Dr. Marta Stout, sociopati susjedstva, poglavlje 10. Bernijev izbor, zašto je savjest bolja? Sreća je sklad između onoga što mislite, onoga što govorite i onoga što činite. Mahatma Gandhi. Kada biste mogli biti potpuno oslobođeni savjesti, bez ikakvih moralnih skrupula i ni s kakvom krivnjom, što mislite da biste učinili sa svojim životom? Kada ljudima postavim to pitanje, kao što to često činim, uobičajeni je odgovor oj, oj ili jao meni, nakon čega uslijedi tišina tihom koja im se lice nabora od umnog napora, kao da im je netko postavio pitanje na jeziku koji tek napola razumiju. Zatim se većina ljudi osmijehne ili nasmije kao da im je neugodno zbog autoriteta koji savjest ima u njihovom životu i odgovore s nekom varijacijom na: ne znam točno što bih radio, ali siguran sam da to ne bi bilo ovo što sada radim. Nakon ojoj i kratke pauze, jedna posebno maštovita osoba zacerekala se i rekla: možda bih bio direktor neke državice ili tako nešto. Rekao je to kao da bi takva ambicija bila pametnija i impresivnija od društveno korisne profesionalne karijere koju je u stvari odabrao. Bi li bilo pametnije da nemamo savjest? Bismo li bili sretniji? Znamo da bi se skupine ljudi zatekle u nevolji, čitave nacije sociopata, svatko se brine samo za sebe, ali realno, na osobnoj razini, bismo li vi ili ja, kao pojedinci, bili sretniji i uspješniji kada bismo se mogli riješiti ograničenja savjesti? Ponekad se zaista tako čini. Neiskreni ljudi drže položaje moći, a poslovni lopovi kupuju avione i jahte, dok mi odgovorno radimo i plaćamo razumne rate za automobile. No, gdje je istina? S psihološkog stajališta, imaju li stvarno sociopati bolje živote od nas ili je nekako sretnija sudbina imati savjest? Na ironično utilitaran način, od početka nas je priroda odabrala da budemo društvena bića koja dijele s drugima, same nam je mozgove spojila da se možemo emocionalno povezivati jedni s drugima i da imamo osjećaj savjesti. Ili točnije, svi osim nekolicine odabrali su taj put. Nekolicina nas dobila je korist od drugog, ali jednako službenog procesa selekcije razvili su se kao odmetnici, bezosjećajni prema svojoj braći i sestrama, ljudskim bićima, s emocionalno odvojenim mozgovima koji su iznjedrili sasvim sebične ciljeve. Sudeći prema gledištu 21. stoljeća i promatrajući kroz oči psihologije, za koju od te dvije drevne frakcije, društveno savjesne ili sociopate, možemo reći da su bolje prošli kada je u pitanju ljudska priroda. Gubitnička strana pobjeđivanja. Teško je odbaciti opažanje da ljudi koji su posve nesputani savješću ponekad dostignu moć i bogatstvo barem na neko vrijeme. Previše poglavlja u knjizi ljudske povijesti, od prvih redaka do najsuvremenijih stavaka, vrte se oko nevjerojatnih uspjeha vojnih napadača, osvajača, baruna razbojnika i graditelja carstava. Takvi pojedinci ili su odavno mrtvi ili odviše privilegirani da ih se može formalno evaluirati na način na koji bi se svidjelo kliničkom psihologu. No, uzevši u obzir neke od njihovih poznatih i temeljito dokumentiranih obrazaca ponašanja, pretpostavljamo, čak i bez da znamo njihov rezultat na PD skali, da za velik broj njih ne bismo otkrili da imaju ikakav aktivan osjećaj dužnosti temeljen na emocionalnoj privrženosti prema drugima. Drugim riječima, neki od njih bili su i jesu sociopati. Da bi stvar bila gora, okrutnim osvajačima i graditeljima carstava njihovi suvremenici obično se dive, a za života se često smatraju uzorima za čitav ljudski rod. Nesumnjivo su mnogobrojni 13-godišnji mongolski dječaci lijegali u krevetu uz priče
o nepobjedivom Džingis Kanu, a čovjek se zapita koje će se od suvremenih heroja koje hvalimo pred svojom djecom u konačnici zapamtiti kroz povijest kao ličnosti motivirane bešćutnim sebeljubljem. Izostanak savjesti dosta dobro služi i za seksualno osvajanje. Da ilustriramo tu činjenicu primjerom potomka slavnog, istog slavnog tiranina, Džingis Kanov najstariji sin, Tuši Kan, navodno je napravio 40 sinova koristeći svoje rođeno pravo da među osvojenima odabire najljepše žene. Ostatak pobjeđenih zajedno sa sinovima rutinski se ubijalo. Jedan od Džingis Kanovih brojnih unuka, Kublaj Kan, osnivač dinastije Yuan, imao je 22 nezakonita sina i svaki je dan svojem haremu dodavao 30 djevica. A u trenutku u kojem ove riječi pišem, približno 8% muškaraca koji žive u području bivšeg mongolskog carstva, njih 16 milijuna, nose gotovo identične Y kromosome. Genetičari vjeruju da to znači da neki 16 milijuna ljudi koji žive u 21. stoljeću nose žig Džingis Kanove 13. stoljetne ostavštine genocida i silovanja. Džingis Kan je bio poseban među sociopatskim tiranima po tome što nije umro nasilnom ili sramotnom smrću. Umjesto toga, pao je s konja dok je bio u lovu 1227. godine. Daleko najveći broj počinitelja genocida i masovnog silovanja na kraju si sami oduzmu život ili ih ubiju i to često bijesni sljedbenici kojima je bilo dosta. Kaligulu je ubio jedan od vlastitih čuvara. Za Hitlera se vjeruje da si je stavio pištolj u usta, a tijelo su mu navodno kremirali dizelskim gorivom. Mussolinija su upucali i objesili mu tijelo za pete na javnom trgu. Rumunjskog Nikolaja Čaušeskog i njegovu ženu Elenu ubio je streljački vod 1989. godine na Božić. Kambođanski Pol Pot umro je u dvosobnoj kolibi kao zarobljenik bivših suradnika, a tijelo su mu spalili pod hrpom smeća i automobilskih guma. Globalni sociopati najčešće dožive loš svršetak, a tu oštro silaznu tendenciju pokazuju i oni lokalni. U konačnoj analizi čini se da je sociopatija igra u kojoj se gubi bez obzira na njene razmjere. Hanin je otac, primjerice, izgubio sve što mu je trebalo biti dragocjeno. Do 50. se odrekao posla, položaja u zajednici, prelijepe žene i kćeri pune ljubavi, sve zbog uzbuđenja života omanjeg igrača u igri heroina, a na kraju je moguće da će umrijeti od metka u vlastitu glavu iz pištolja nekog drugog sitnog kriminalca. Luke, protuha od bivšeg muža moje pacijentice Sidney, također je izgubio sve što mu je bilo vrijedno, ženu, sina, čak i bazen. Za super skipa, iako samog sebe veselo smatra nedodirljivim i prepametnim da ga sruši netko poput komisije za vrijednosne papire, vjerojatno će se ispostaviti da nije ni jedno ni drugo kada se komisija konačno na njega obruši. Doktorica Doreen Littlefield čak i s dovoljno oštrim umom da stvarno postigne doktorat, umjesto toga će migrirati kao lažnjak na sve obskurnije lokacije, neprestano igrati iste dosadne i naporne igre s poštenim ljudima kojima zavidi, dok ne ostane bez mjesta gdje se može sakriti. Do 50. će joj njena putovanja i neobuzdana pohlepa isprazniti bankovni račun i osušiti lice da nalikuje na dokonu 70-godišnjakinju. Popis takvih sumornih svršetaka mogao bi se nastaviti. Suprotno onome što se čini kao dosta popularno vjerovanje, bešćutni postupci na kraju ne donose više dobrih stvari u životu nego što zaslužujemo. Sasvim suprotno, moglo bi se čak i reći da je, za nevjerojatno strpljivog promatrača, jedina metoda određivanja je li ili nije upitna osoba pravi sociopat da čeka do kraja njenog života i svjedoči je li se ili nije uništila djelomično ili možda čak potpuno.
Ima li zaista ono što biste voljeli da imate u životu ili je umjesto toga osamljena, istrošena i dosađuje se? Jeste li možda zapanjeni koliko su nisko moćnici pali? Od kada smo počeli bilježiti ratove, osvajanja i projekte genocida, povjesničari su često opažali kako se u ljudskoj rasi uvijek iznova rađa određeni tip katastrofičnog, nemoralnog zlikovca. Tek što smo se riješili jednoga, drugi se već pojavi negdje drugdje na planetu. S gledišta populacijske genetike u toj legendi vjerojatno ima nešto istine. A kako ne razumijemo te ljude, kako je njihova psihologija većini nas toliko strana i nepoznata, često ih ne prepoznamo niti ne zaustavimo dok nisu naštetili čovječanstvu na nezamislive načine. Ali, kako je Gandhi istaknuo s toliko divljenja i olakšanja, citiram, oni na kraju uvijek padnu. Razmislite, uvijek. Isti fenomen pojavljuje se i na manjoj skali. Obični ljudi bez savjesti nanose bol svojoj obitelji i zajednici, ali na kraju se obično sami unište. Sitni sociopati preživjeli bi dovoljno dugo da uspostave dominaciju nad dijelom ostalih na našem zamišljenom pustom otoku, možda bi proširili nekoliko gena, no na kraju dana vjerojatno bi ih objesili za pete. Dio razloga za tu konačnu propast očigledan je, posebno u slučajevima kada su slavne despote poput Mussolinija ili Pola Pota ubili i unakazili bijesni bivši sljedbenici. Ako potlačite, opljačkate, ubijete i silujete dovoljno ljudi, s vremenom će se neki od njih ujediniti protiv vas i osvetiti se. Možemo to vidjeti i u mnogo manje dramatičnoj priči Doreen Littlefield. Izgledi su oduvijek bili protiv nje i na kraju je slučajno razljutila pogrešnu osobu. No, postoje i drugi razlozi, manje očiti, za dugoročnu propast života bez savjesti, razlozi koji su svojstveni za psihologiju sociopatije, ne za bijes drugih ljudi. Je li to sve? Iako svi znamo što je dosada, većina normalnih odraslih ljudi ne doživljava istinsku dosadu naročito često. Pod stresom smo užurbani i puni briga, ali rijetko nam je posve dosadno, djelomično zato jer smo toliko pod stresom užurbani i puni briga. Vrijeme u kojem nema ničega čime se moramo baviti, obično smatramo odmorom, ne monotonijom. Kako bismo osjetili kakva je istinska dosada, moramo se prisjetiti djetinjstva. Djeci i adolescentima često je dosadno, toliko dosadno da to ne mogu ni podnijeti. Ta sasvim normalna razvojna potreba za neprestanom stimulacijom, za istraživanjem i kontinuiranim učenjem često je zakinuta u svijetu dugačkih vožnji, kišnih poslijepodneva i tihog rada. U djetinjstvu dosada može biti neizdrživa kao kronična duhovna glavobolja ili snažna žeđ, a pičani blizu. Može biti toliko bolna da siroto dijete poželi vikati ili baciti nešto bučno u zid. Ekstremna dosada može se smatrati oblikom boli. Na našu sreću, odrasli ljudi nemaju istu tu potrebu za neprestanom stimulacijom. Usprkos našem stresu, obično živimo unutar sasvim održivih okvira uzbuđenja, niti nepodnošljivo prestimulirani, niti podstimulirani, osim sociopata. Ljudi koji su sociopati kažu da gotovo neprestano žude za dodatnim podražajima. Neki koriste riječ ovisnost kao ovisnost o uzbuđenjima, ovisnost o riziku. Takve ovisnosti pojavljuju se jer je najbolji, možda jedini, pouzdani lijek za premalu stimuliranost naš emocionalni život, toliko da se u brojnim psihološkim tekstovima pojmovi uzbuđenje i emocionalni odgovor koriste gotovo istovrijedno. Stimuliraju nas naše značajne veze, rasprave, te sretni i nesretni trenuci s drugim ljudima, a sociopati nemaju i ne mogu živjeti taj emocionalni život.
ne doživljavaju ni povremenu bol, ni povremeno oduševljenje uvijek prisutnog uzbuđenja koje neizbježno dolazi s istinskom povezanošću s drugim ljudima. Laboratorijski pokusi koji koriste električne šokove i glasne zvukove otkrili su da su čak i fiziološke reakcije, znojenje, lupanje srca itd., koje se uobičajeno povezuju s tjeskobom, iščekivanjem i priučenim strahom, daleko slabije izražene kod sociopata. Da bi bili dovoljno stimulirani, sociopati imaju samo svoje igre dominacije, a te igre vrlo brzo postanu dosadne i nezanimljive. Poput droga, igre se neprestano moraju opet i opet ponavljati, veće i bolje, a ovisno o resursima i talentima pojedinog sociopata, to možda nije moguće. Stoga, kod sociopatije, bol dosade može biti gotovo neprestana. Sklonost da se dosada na neko vrijeme razrijedi raznim tvarima dio je razloga zašto sociopati često zloupotrebljavaju alkohol i drogu. Velika studija komorbiditeta objavljena 1990. godine u časopisu Američke liječničke udruge procjenjuje da je čak 75% sociopata ovisno o alkoholu, a 50% zloupotrebljava druga opojna sredstva. Stoga su sociopati često ovisnici u uobičajenom smislu, uz to što su u prenesenom smislu ovisni o riziku. Sa svojim iskustvom vrhunca i opasnostima, kultura droge iz više razloga primamljiva nesavjesnima i kultura droge mjesto je gdje se mnogi sociopati najviše osjećaju kao kod kuće. Još jedna studija objavljena 1993. godine u američkom časopisu psihijatrije otkrila je da je 18% korisnika intravenoznih droga kojima je dijagnosticiran antisocijalni poremećaj ličnosti HIV pozitivno, dok je u samo 8% korisnika intravenoznih droga testiranjem utvrđen HIV. Viši omjer izgleda za infekciju HIV-om među sociopatima po pretpostavci je posljedica njihovih izraženijih rizičnih ponašanja. Ta statistika vraća nas na pitanje koje sam postavila u prvom poglavlju. Je li izostanak savjesti stanje koje proizlazi iz prilagodbe ili je to mentalni poremećaj? Jedna radna definicija mentalnog poremećaja kaže da je to svako psihološko stanje koje uzrokuje znatno remećenje života ili, drugim riječima, ozbiljne i neuobičajeno ograničenja u sposobnostima osobe da funkcionira onoliko dobro koliko se može očekivati uzimajući u obzir sveukupno zdravlje i razinu inteligencije te osobe. Zdrav razum govori nam da bi prisutnost bilo kojeg poznatog mentalnog poremećaja, teže depresije, kronične tjeskobe, paranoje itd. vjerojatno uzrokovala nesretno remećenje života. Ali što je s izostatkom nečega što obično strogo smatramo odlikom morala? Što je s izostankom savjesti? Znamo da sociopati gotovo nikada ne traže liječenje, no trpe li svejedno remećenje života? Tom problemu možemo pristupiti na način da razmotrimo što je bitno u životu sociopata, pobjeda i dominacija, a zatim da promislimo sljedeće neobično pitanje. Zašto nisu svi sociopati na položajima velike moći? S obzirom na njihovu usredotočenost i motivaciju, te uz slobodu djelovanja koja proizlazi iz nedostatka bilo kakve savjesti, svi bi trebali biti državni vođe koji izazivaju strahopoštovanje ili izvršni direktori multinacionalnih kompanija ili barem visoko rangirani stručnjaci ili diktatori omanjih državica. Kako to da ne pobjeđuju čitavo vrijeme? Jer uistinu ne pobjeđuju. Umjesto toga, većinom su nepoznati ljudi i ograničeni na to da dominiraju nad svojom malom djecom ili nad deprimiranim supruzima ili možda nad nekoliko zaposlenika ili kolega. Nezanemariv broj sjedi u zatvoru poput Haninog oca ili se brine za karijeru ili život.
Vrlo ih je malo basnoslovno bogato poput Skipa, još ih je manje slavno. Nakon što nikada nisu ostavili naročiti trag za sobom, većina ih slijedi silaznu životnu putanju, a do kasne srednje dobi bit će potpuno istrošeni. Privremeno nas mogu maltretirati i krasti od nas, da, ali u suštini su to propali životi. Sa stajališta psihologa, čak i oni na prestižnim položajima, čak i oni sa slavnim imenima, propali su životi. Za većinu nas, sreća dolazi kroz sposobnost da volimo, da vodimo život u skladu s višim vrijednostima većinu vremena i da unutar sebe samih osjećamo dovoljno zadovoljstva. Sociopati ne mogu voljeti, po definiciji nemaju viših vrijednosti, a gotovo nikad se ne osjećaju ugodno u vlastitoj koži. Nemaju ljubavi, nemaju morala i kronično im je dosadno, čak i onima koji postanu bogati i moćni. A u vlastitoj im je koži neugodno iz više razloga od same dosade. Apsolutna samoživost sociopatije stvara individualnu svijest koja primjećuje svaku malu boljku i trzaju tijelu, svako sjevanje u glavi i prsima i uši koje se s oštrom osobnom brigom okreću u smjeru svake radijske i televizijske reportaže o svemu, od stjenica do ricina. Kako je njena briga i pažnja okrenuta isključivo prema samom sebi, osoba bez savjesti ponekad živi u noćnoj mori hipohondarskih reakcija, pored kojih bi i najgori tjeskobni neurotičar izgledao razumno. Porezotina od papira golem je događaj, a herpes je početak kraja. Možda najslavniji povijesni primjer sociopatske obsesije vlastitim tijelom jest Adolf Hitler, koji je čitavog života bio hipohondar s ogromnim strahom od razvijanja raka. U pokušaju da se zaštiti od raka, a i da izliječi dugačak popis drugih umišljenih zdravstvenih problema, gutao je lijekove koje je posebno pripravljao njegov omiljeni osobni liječnik dr. Theodor Morel. Mnoge od tih tableta sadržavale su halucinogene toksine. Na taj se način Hitler polako trovao do stvarne bolesti. Najvjerojatnije je zbog toga razvio uočljiv i stvaran tremor u desnoj ruci, a od sredine 1944. godine počeo je braniti fotografiranje. Sociopati katkad koriste svoju hipohondriju kao strategiju za izbjegavanje posla. U jednom su trenutku dobro, ali onda dođe vrijeme da plate račune ili potraže posao ili pomognu prijatelju da se preseli u novi stan i odjednom imaju bol u prsima ili šepaju. A umišljeni zdravstveni problemi i slabosti često osiguravaju poseban tretman poput zadnje preostale stolice u prepunoj sobi. Općenito, postoji odbojnost prema duljim naporima i organiziranim radnim projektima i, naravno, ta sklonost prema lagodnom životu predstavlja krajnje samoograničenje kada je u pitanju uspjeh u stvarnom svijetu. Gotovo nikada se ne uzima u obzir svakodnevno rano dizanje i dugački sati rada u komadu. Sociopati misle da je laka shema, jednostruki posao ili oštrumni nalet mnogo bolji od posvećivanja poslu, dugoročnom cilju ili planu iz dana u dan. Čak i kada se sociopati nalaze u poslovima s visokim statusom, ti položaji obično su takvi u kojima se količina stvarnog odrađenog ili neodrađenog posla lako može prikriti ili u kojima se druge može izmanipulirati da budu stvarni radnici. U takvim uvjetima pametni sociopat ponekad može produljiti stvari povremenim blještavim nastupom ili ulagivanjem i šarmiranjem ili zastrašivanjem. Postavi se kao odsutni nadzornik ili magnet za ugovore ili neprocjenjivi ekscentrični genije. Trebaju mu česti odmori ili periodi stručnog usavršavanja za kojih su njegove stvarne aktivnosti poprilično tajanstvene. Svakodnevni rad, jedini ključ za trajni uspjeh, nos nad knjigom, strpljenje u monotoniji, posvećenost detaljima, sve je to previše nalik na odgovornost.
Nažalost, isti taj faktor samoograničenja obično je primjenjiv čak i na sociopate koji su rođeni s posebnim darovima i talentima. Onakva vrsta intenzivne predanosti i svakodnevnog rada, kakva je nužna za razvoj i unaprjeđenje vlastite umjetnosti, glazbe ili bilo kojeg drugog kreativnog projekta, za sociopata je obično nemoguća. Ako se uspjeh može ostvariti uz pomoć sreće, samo uz povremeni angažman, onda možda da. No, ako ta umjetnost zahtijeva dugovremeno osobno zalaganje, izgubljena je. Na kraju, osoba bez savjesti ima isti odnos s vlastitim darovima kao i s drugim ljudima. Ne brine se za njih. A sociopatija je gotovo uvijek solo rutina i još jedna strategija koja ponekad privremeno može djelovati, ali rijetko kad na duge staze. Iz očitog razloga nepopustljivog sebeljublja, ljudi bez savjesti loši su timski igrači. Sociopat se brine samo za sebe. Kada ima posla s drugom osobom ili skupinom ljudi, pokušava to izvesti lažima, laskanjem i stvaranjem straha. Takav pristup uspjehu daleko je slabiji i kraćeg vijeka od istinske povezanosti, vodstva i osobnog sudjelovanja, a ciljeve koji bi se mogli postići partnerstvom ili duljim skupnim naporima, sociopat obično potopi svojom ekskluzivnom brigom za samog sebe. Taj put do konačnog neuspjeha obično slijede zloglasni tirani kao i nebrojeni manje razvikani poslodavci, suradnici i supruzi sociopati. Kada ih preuzme uzbuđenje manipulacije drugima, kao što se to događa kod sociopatije, ono zasijeni sve ostale ciljeve, a narušavanje života koje dolazi kao posljedica, iako je druge vrste, može biti jednako teško kao i ograničenja koja nameće teška depresija, kronična tjeskoba, paranoja i druge duševne bolesti. A emocionalna ispraznost sociopatije znači da je sociopat zauvijek uskraćen za istinsku emocionalnu inteligenciju, sposobnost da shvaća kako ljudi funkcioniraju, koja služi kao nezamjenjivi vodič za život u ljudskom svijetu. Kao Doreen, koja stvarno vjeruje da može povećati vlastitu moć tako da umanjuje druge, kao Skip, koji za sebe misli da je trajno imun na društvo i njegova pravila, kao poraženi diktator koji je izbezumljen jer mu bijesna rulja sastavljena od njegovih ljudi ne dopušta da se dogovore, osoba bez savjesti, čak i ako je pametna, uglavnom je kratkovidni i iznenađujuće naivni pojedinac koji na kraju izdahne od dosade, financijske propasti ili metka. Ekstremna savjest. Ipak, najuvjerljiviji razlog zašto bismo trebali željeti savjest, umjesto da se želimo od nje osloboditi, nije popis pogubnih nedostataka koji dolaze sa sociopatijom. Ne. Najbolji dio imanja osjećaja za moral dubok je i prelijep dar koji nam dolazi usađen samo i isključivo u srži savjesti. Sposobnost da volimo dolazi umotana u savjest, kao što nam je duh umotan u tijelo. Savjest je utjelovljenje ljubavi usađene u samu našu biologiju. Živi u dijelu mozga koji reagira emocijama i u njihovu korist kada ljudi koje volimo trebaju našu pažnju, našu pomoć ili čak našu žrtvu. Već smo vidjeli da kada nečiji um nije sposoban voljeti, ne može imati ni istinske savjesti jer je savjest aktivan osjećaj odgovornosti temeljen na našoj emocionalnoj privrženosti drugima. Sada okrećemo tu psihološku jednadžbu. Druga je istina da, ako osoba nema savjesti, nikada ne može istinski voljeti. Kada se od ljubavi oduzme zapovjedni osjećaj odgovornosti, sve što ostaje je tanka, sporedna stvar, želja za posjedovanjem, što uopće nije ljubav. Netom nakon 11. rujna 2001. godine, čak i dok je započinjalo posebno mračno i agresivno poglavlje naše povijesti,
Moj prijatelj, psiholog Bernie, rekao mi je bez oklijevanja da bi odabrao savjest preko prividne probitačnosti života bez savjesti, ali da ne može objasniti zašto. Vjeruje da je za Bernijev intuitivni odabir odgovor na neraskidiva veza između savjesti i sposobnosti da volimo i da bi, kada bi mogao birati između sve moći, slave i novca na svijetu i privilegije da voli vlastitu djecu, Bernie odabrao potonje bez razmišljanja. Djelomično zato jer je Bernie dobar čovjek. Također, zato jer je Bernie dobar psiholog i zna ponešto o tome što ljude stvarno čini sretnima. Postoji želja za posjedovanjem i dominacijom, a postoji i ljubav. Bez obzira bili ili ne bi mogao objasniti svoje razlike u tom trenutku, kada je odabrao savjest, psiholog Bernie u suštini je odabrao ljubav i to me ne iznenađuje. Dominacija može donijeti privremeno uzbuđenje, ali ne može učiniti ljude sretnima. Ljubav može. No, nije li moguće imati previše savjesti? Ne postoje li psiholozi koji su rekli da, daleko od sreće, ljude vlastita savjest može terorizirati i baciti u tešku depresiju? Da i ne. Freud je primijetio da odviše aktivan superego svog vlasnika može zlostavljati do depresije, a možda i do samoubojstva. Ali superego, taj gnjavatorski glas discipline koji internaliziramo od najranijih iskustava, nije savjest. Savjest nije ni nešto što psiholozi nazivaju nezdravim sramom, što nije zapravo sram u smislu reakcije na počinjena loša djela, koliko je to iracionalno vjerovanje koje su u djetinjstvu usadile negativne poruke da je čitava nečija osoba na neki način loša, odbojna, bezvrijedna. Čak i malo nezdravog srama previše je, ali nezdravi sram ni približno nije normalna savjest koja je aktivni osjećaj odgovornosti, a ne intruzivni osjećaj bezvrijednosti i jada. Kada suvremeni psiholozi kažu da je previše savjesti otrovno, nemarno biraju riječi. Govore umjesto toga o nezdravom sramu ili o strogom superegu koji radi prekovremeno. Savjest, naše sedmo čulo, sasvim je drugačija pojava. To je osjećaj dužnosti utemeljen u ljubavi. Stoga ostaje pitanje, da li nas ekstremna savjest onesposobljava ili uzdiže. Kako bismo razumjeli što golema količina savjesti radi psihi, promotrimo živote i razinu sreće ljudi koji su u svoj urođeni osjećaj za savjest razvili u posebno snažan emocionalni mišić. Svatko od nas mogao bi navesti druge pojedince kao svoje moralne junake, od povijesnih ili javnih osoba do ljudi koji su osobno znali, do ljudi koje smo osobno znali koji su nas zadivili svojom moralnom predanošću. U sustavnoj studiji takvih ljudi, Ann Colby iz istraživačkog centra Henry Murray pri institutu Radcliffe i William Damon sa Zavoda za obrazovanje sveučilišta Brown sami su odabrali svoje. Zabrinuti mišljenjem da nam trenutno nedostaje moralnog vodstva, Colby i Damon odabrali su 23 pojedinca koja su smatrali moralnim uzorima, 11 muškaraca i 12 žena, čija je moralna predanost dovela do značajnih doprinosa u brojnim područjima, uključujući građanska prava i građanske slobode, smanjenje siromaštva i gladi, vjersku slobodu, zaštitu okoliša i mir. Tih 23 ljudi raznoliko je po pitanju rase, vjere, socioekonomskog statusa i vlastitih ciljeva, ali svi imaju nešto zajedničko. Izvanredno snažan osjećaj savjesti, pretjerano razvijen osjećaj da su odgovorni za dobrobit drugih ljudskih bića. S psihološkog stajališta predstavljaju dijametralnu emocionalnu i mentalnu suprotnost sociopatima o kojima smo pričali. Među Kolbejnim i Damonovim moralnim uzorima nalaze se
Virginia Foster Dare, kćer ugledne obitelji američkog juga koja je postala aktivistica za građanska prava, koja je bila prva osoba što je zagrlila Rosu Parks kada je izašla iz zatvora. Suzy Valadez, koja je brojne godine provela u pružanju hrane, odjeće i liječničke pomoći tisućama siromašnih Meksikanaca u Ciudad Juarez. Jack Coleman, bivši predsjednik Haverford College, poznat po svojem plavokutnom stručnom usavršavanju, kada bi živio i radio kao kokoš rovova smetlar beskućnik. Poslovni čovjek Cable Brand, koji je svoje vrijeme posvetio stvaranju opće akcije protiv siromaštva u Roanoke, Virginiji, i Charlesetta Vedels, osnivačica vječne ubožnice koja je svoj život posvetila pomaganju starijim i siromašnim osobama, neudanim majkama, prostitutkama i zlostavljanoj djeci Detroita u Michiganu. Istraživači su proučavali autobiografije i usmenu predaju i vodili detaljne razgovore sa svakim od 23 uzora i njihovim suradnicima. U knjizi u kojoj su zabilježena njihova otkrića pod naslovom Nekima je ipak stalo, suvremeni životi moralne predanosti, navode tri upečatljive sličnosti među pojedincima s ekstremnom savjesti. Autori su te zajedničke osobine nazvali pod 1 uvjerenje, pod 2 pozitivnost i pod 3 jedinstvo sebstva i moralnih ciljeva. Uvjerenje se odnosi na izuzetnu jasnoću po pitanju onoga za što uzori vjeruju da je ispravno i također na njihov osjećaj nedvosmislene osobne odgovornosti da djeluju prema tim uvjerenjima. Pozitivnost izražava potvrdan pristup životu koji imaju uzori, njihovo izvanredno uživanje u svom radu i njihov upečatljivi optimizam, često usprkos poteškoćama ili čak opasnosti. A jedinstvo sebstva i moralnih ciljeva opisuje sjedinjenje moralnog stajališta subjekata s poimanjem vlastitog identiteta i percepcije istovjetnosti moralnih i osobnih ciljeva. Jedinstvo znači da za takve ljude savjest nije samo zvijezda vodilja, to je ono što jesu. Kao pokušaj da opiše svoj osjećaj osobnog identiteta, jedan od uzora, Cable Brand, u intervjuu je objasnio, citiram: "Ono što jesam jest ono što mogu raditi i kako se stalno osjećam, svakog dana i svakog trenutka. Teško mi je razdvojiti ono što jesam od onoga što želim raditi i onoga što radim." Colby i Damon smatraju tu treću osobinu, jedinstvo sebstva i moralnih ciljeva, svojim najvažnijim otkrićem i ključnim za shvaćanje savjesti i njenog utjecaja. Kada savjest postane dovoljno jaka, čini se da ujedini ljudsku psihu na jedinstveni blagotvoran način i umjesto da uzrokuje remećenje života, ekstremna savjest znatno poboljšava zadovoljstvo životom. Colby i Damon pišu, citiram: "Naši uzori imuni su na nemoć koju izaziva neimaština, jer je sve što im treba za osobni uspjeh produktivno bavljenje vlastitom moralnom misijom." Kraj citata. Kroz nesebično prkošenje našom kulturnom običaju da savjest i vlastiti interes postavljamo u međusobni sukob, Colbyin i Damonovi uzori, citiram, "odredili su vlastitu dobrobit i vlastiti interes u smislu morala, te su s vrlo malo iznimaka izuzetno sretni i ispunjeni." Kraj citata. Daleko od toga da im je uzrokovao patnju ili ih učinio naivčinama, njihov izvanredni osjećaj dužnosti prema drugim ljudima učinio ih je sretnima. Savjest, naš osjećaj međusobne odgovornosti, omogućava nam da zajedno živimo u svojim domovima i na našem planetu. Pomaže nam stvoriti smisao u životu i stoji između nas i ispraznog postojanja punog besmislenih nadmetanja. Veoma snažan osjećaj savjesti može u umu sjediniti moralnu namjeru, osobne želje i identitet. Ispravno djelovanje postaje ono što jesmo,
I iz tog razloga ekstremna savjest čini se rijedak, savršen ključ za ljudsku sreću. Stoga, eto mog najboljeg psihološkog savjeta. Dok se osvrćete po svijetu i pokušavate shvatiti što se zbiva i tko pobjeđuje, nemojte poželjeti da imate manje savjesti. Poželite više. Slavite svoju sudbinu. Zato što imate savjest, možda nećete nikada moći uraditi točno ono što hoćete ili upravo ono što biste trebali uraditi da lako ili konačno uspijete u materijalnom svijetu. I stoga, možda nikada nećete imati veliku financijsku ili političku moć nad drugim ljudima. Možda nikada nećete steći poštovanje masa, niti njihov strah. Upravo suprotno, možda ćete trpjeti bolne nalete savjesti koje će vas navesti da djelujete sasvim suprotno od svojih sebičnih ambicija. I možda ćete čitavog života morati naporno raditi i odreći se primamljive djetinje zavisnosti jer želite da vaša djeca uspiju. Možda ćete se i sami povremeno zaplesti u zamku sociopata i zbog svojih skrupula možda nikada nećete moći doživjeti zadovoljstvo provođenja osvete protiv ljudi koji su vam naudili. I ne, možda nikad nećete postati diktator omanje državice. Ali, moći ćete gledati svoju djecu kako spavaju u krevetu i osjetiti onaj nepodnošljivi nalet divljenja i zahvalnosti. Moći ćete čuvati ljude živima u srcu dugo nakon što ih više ne bude. Imat ćete istinske prijatelje. Za razliku od nekolicine ispraznih ljubitelja rizika koji su lišeni sedmog čula, proći ćete kroz život potpuno svjesni tople i umirujuće, frustrirajuće, zbunjujuće, neodoljive i kad radosne blizine drugih ljudskih bića, a uz vlastitu savjest dobit ćete i priliku da poduzmete najveći rizik od sviju koji je, kao što svi znamo, voljeti. Savjest je uistinu bolja ponuda majke prirode. Njena vrijednost jasno je vidljiva na velikoj povijesnoj skali, a kao što ćemo vidjeti u idućem poglavlju, dragocjena nam je čak i u običnim svakodnevnim odnosima s prijateljima i susjedima. Zajedno uz čitavo susjedstvo pokušajmo sada provesti dan s nesretnom ženom sociopatom koja se zove Tili. Od Tili možemo naučiti, iako ona nikad neće, da savjest svakodnevne iskustva čini vrijednim življenja.